Ja ću uputiti pitanje za ministra gospodarstva. Je li izvršen popis svih gospodarskih subjekata koji su zapovjedima županijskog stožera civilne zaštite zabranjen rad, odnosno nemogućen ili otežan rad zbog posljedica COVID-a? Jesu li napravljene kalkulacije koliko će novca biti potrebno izdvojiti? I za ministra branitelja, pošto smo dobili ovaj dopis od udruge URB HVO-a Zapadno-Hercegovačke županije, na koji način će se pomoći braniteljima i njihovim obiteljima? Hvala. Zahvaljujem zastupnicu Lovrić. Ministrice, izvolite. Konkretan jasan, znači, podatak, točno, znači, 743 gospodarska subjekta kojim je zabranjen rad po naredbama županijskog, znači, stožera civilne zaštite, a ukupno djelatnika je 2091 djelatnik kojima je također ovim odlukama županijskog stožera civilne zaštite zabranjen rad. Jasno, ok. Pitamo za pitanje. Marija Lorić, znači, odmah nakon zapovjedi kriznog stožera, Ministarstvo hrvatskih branitelja je prilagodilo svoje akte pravilnik o jednokratnoj novčanoj pomoći i također omogućilo svim braniteljima kroz pravilnik koji je objavila skupština na online, dok se ne pošlo tiskati Narodne novine, tako da svi branitelji, oni koji su u potrebi, mogu su podnijeti zahtjev faksom putem pametnog telefona ili mailom, ali naravno preko općinskih, odnosno gradskih službi za branitelje. Nijedan branitelj koji je podnio zahtjev Ministarstvo hrvatskih branitelja u stanju je potrebe nije odbijen i svima je se pomoglo. Znači, pravilnik se uskladio sa zapovjedi stožera o jednokratnim novčanim pomoćima da branitelji mogu se javiti online, da ne mora ići do gradske službi, a naravno to sve uz pomoć braniteljskih udruga. Evo, također ću kazati da je došlo do određene zlouporabe što je se poklopilo i samo zapovjedi o slobodi kretanja, znači ukinu tzv. Ovaj policijski sat, tako da više neće udruge čini to ime branitelja, već će sami branitelji podnositi zahtjeve preko gradske i općinske službe. Sredstva su osigurana i funkcionira sve tako